Patrijarh Porfirije dobro bi učinio da je u svom TV intervjuu 19. ožujka naveo mjesta koja on ocjenjuje da su duboko problematična. A ako ostavi ovako nedorečeno, ostaje dojam podvojenosti u hrvatskoj javnosti i među katoličkim vjernicima. Ne vjerujem mu da može biti patrijarhova namjera da se stvara nepovjerenje između katolika u Hrvatskoj i Petrova nasljednika u Rimu i između katolika i blaženoga Alojzija Stepinca, još manje da želi produbiti nepovjerenje između hrvatskog i srpskog naroda. O sadržaju svih pisama nadbiskupa Stepinca papi Piju XII stručnjaci su rekli svoj sud, teološki i povijesni. Ni u jednom pismu nema ništa protiv kršćanske vjere i čudoređa. Nema u njima problematičnih mjesta. Ne daju povod za prijepore, još manje za sumnju u čistu savjest i svetački značaj Alojzija Stepinca. Zar nadbiskup Stepinac griješi kad moli papu da bude blizu katoličkim vjernicima u Hrvatskoj? Zar je problematično to što je informirao papu o prilikama koje su sudbonosne za crkvu u njegovom narodu? Zar se iznevjerio svome zvanju moleći od pape zaštitu za hrvatski narod i pomoć u očuvanju njegova vjerskog i nacionalnog identiteta? Pisma koja je zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac uputio Piju XII odraz su njegove vjere i ljubavi prema hrvatskom narodu. Ako je duboko problematično to što Hrvat želi svoju državu i voli svoju zemlju, onda je duboko problematičan i svaki Hrvat koji svoju državu izgrađuje i voli. Njegova svetost, patrijarh Porfirije, pridonio bi puno više i povjerenja i pomirenju da je spomenuo kako su vladike Srpske pravoslavne crkve sve do 1935. godine, kad god bi došli i odakle god bi došli u Zagreb, odsjedali u dvoru zagrebačkog nadbiskupa. Ili da je uzeo u obzir da je nadbiskup Stepinac odlazio zagrebačkom pravoslavnom metropolitu čestitati velike blagdane, a metropolit bi takve čestitke uzvratio u nadbiskupskom dvoru. Ili da su u selima kroz koje je nadbiskup Stepinac prolazio autom, pravoslavni Srbi pravili slavoluke, izlazili na ulice i klicali mu. On bi čak izišao iz auta i u pratnji paroha družio se s pravoslavnim vjernicima. Pogotovo bi patrijarh pridonio jasnijoj slici stanja u Hrvatskoj da je napomenuo kako su neki Srbi intelektualci u Zagrebu izgubili posao ili doživjeli poniženja, među njima i njegov prethodnik, vladika Emilijan, jer su na montiranom sudskom postupku 1946. godine htjeli posvjedočiti o ljubavi i pomoći koju je zagrebački nadbiskup pružio Srbima u Drugom svjetskom ratu. Patrijarh bi više pridonio povijesnoj istini i pomirenju da je spomenuo kako se Srpska pravoslavna crkva borila protiv jednakosti katolika i pravoslavaca u Kraljevini Jugoslaviji, da se Srpska pravoslavna crkva zalagala za ukinuće Banovine Hrvatske, da je Srpska pravoslavna crkva u državnom puču 1941. i sama pripomogla rušenju države kada je osjetila da u njoj gubi dotadašnju poziciju. Svjestan da katolička crkva može biti slobodna samo u slobodnoj državi, nadbiskup Stepinac je sa svojim narodom bio za uspostavu samostalne države. Nije joj određivao ni politički okvir, ni ekonomski smjer, ali je tražio
da se u njoj poštuju božanska i ljudska prava, da i katolici i pravoslavni imaju blizinu vlastite crkve, svoj narod, svoje vjernike, a to je na ponos svakom katoliku, svakom dobronamjernom čovjeku. Baš zato ga je sveti Ivan Pavao II i prozvao najsvjetlijim likom crkve u Hrvata. Možemo se s njime samo ponositi i vedro gledati u našu budućnost.